festivala Bišćani.net danas će naši sugrađani pitati šta očekuju od reprezentacije Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu. Poslušajmo i njih. Šta očekujete od naše reprezentacije? Svi mi očekujemo sve najbolje od naše reprezentacije. Nekome igraju onako kako su igrali ove zadnje dvije utakmice, da imaju srce i zalaganje i šta ja znam sve. A rezultat dolazi sam sa sebe. Ja mislim da ćemo proći bar u drugo kolo. Mislim da ćemo proći dalje, proći grupu. Evo sad, da li ćemo dalje napraviti nešto, ne znam. Sve je gužim nikom. Sve najbolje. Ništa, prođemo prvi grup i će red. Što očekujete od reprezentacije na svjetskom prvenstvu? Da pokažemo najbolje u najboljem svijetu, da nismo slučajno se plasirali i makar do prvih krug prođemo. Što očekuješ od reprezentacije na svjetskom prvenstvu? Očekujem da ćemo lagano doći grupu. Četvrtina finala bi trebalo biti uspjeh. Ne pretišno. Ništa posebno. Mislim, volio da prođu, ali prije. Ponem. Sinoć sam gledao utakmicu i oduševili sam. Malo sam se razočarao u lenjost ovoga Džeke, ali ja mislim da će on popraviti. A na svjetskom prvenstvu konkretno? Pa proćemo drugu, sigurno drugu grupu, 100%. Gdje mi iznenađenje? To jeste, će proći grupu i dalje idemo do kraja pobjede. Pa mislim da će pobjediti, jer da li je organizacija, godim što mogu pobjediti. Što očekaš od reprezentacije našem svjetskom prvenstvu? Pa reći mi smo moje očekivanja, ali nadam se najbolje. Čuli smo što naši sugrađani očekuju od reprezentacije, a i mi im želimo puno sreće.